Pozdravljam sve prisutne jednako. Ja sam Senad Ahmetović ispred Saveza za bolju budućnost. Želim da ukažem na uredan rad radio postaje, koja javne ustrojeve, koja radi svoj posao onako kako treba, a u vlasništvu je općinskog vijeća Požega. Drago mi je da se sada pokazuju promjene i u radu upravnih odbora i vijeća, da građani znaju da ima još ljudi koji žele bolje našim Buđačanima i dijaspori. Tražim od mjerodavnih službi da naprave pritisak da se kao na ovom primjeru gospodina Aladna Ahmetovića dođu i predstavnici ostalih javnih preduzeća, posebno naglašavam javnih preduzeća Komunalac, i da na sličan način pokažu i otvore knjige koje pokazuju brojke o poslovanju i da ukoliko budu negativni izvještaji, da se odgovorni pozovu na odgovornost. Hvala.